Budući da turističko vijeće, kojim predsjedava župan Nikola Dobroslavić, na skupštini nije izabralo ni jednog od četvero kandidata za čelno mjesto turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Natječaj je ponovno raspisan. Kako neslužbeno doznajemo, sutra je posljednji dan za prijave. Fotelju direktora, iz koje se nakon 27 godina miče Vladimir Bakić, zauzeti će netko drugi. Podsjetimo, u prvom su se krugu za tu poziciju kandidirali Julio Srgota, Andreja Analić, Matea Bošković i Ivana Rodin-Miljas. Danas smo zvali sve kandidate koji su se prijavili na prvom natječaju, da ih pitamo jesu li se prijavili na ovaj drugi. Mogu potvrditi, javio sam se na natječaj, dalje ne bi ništa komentirao dok je natječaj u postupku. Zahvaljujem. Matea Bošković u telefonskom razgovoru nam je poručila kako nema komentara. Andreja Analić nije odgovarala na naše pozive, dok do Ivane Rodin-Miljas nismo uspjeli doći. I dok su sve turističke zajednice sukladno novom zakonu izabrale novo vodstvo, naša je probila taj rok. Unatoč tome župan Nikola Dobroslavić, koji je ujedno i predsjednik Vijeća županijske turističke zajednice, u tome ne vidi ništa sporno. Prisjetimo se njegove izjave ranije ovog mjeseca. Nijedan od kandidata nije dobio potrebnu većinu glasova. Ne znači da su zbog toga bili loši kandidati. Jednostavno tako se dogodilo. Postupak je takav da se nije mogao izvršiti odabir i da se morao poništiti natječaj. A da nema fijaska po pitanju poništenja natječaja za novog direktora županijske turističke zajednice, smatra i čelna osoba Hrvatske turističke zajednice Kristijan Staničić. Zakon je jasan, dakle regionalne turističke zajednice imaju mogućnost da u slučaju da nema direktora da ih privremeno vodi predsjednik turističke zajednice. Čije će se lice moći vidjeti u direktorskoj fotelji županijske turističke zajednice, tek će se znati. Naravno, ukoliko se ne poništi i drugi natječaj.